sjednica predsjedništva SDPH i donijeli smo dva zaključka. Glasali smo 12 članova predsjedništva bilo za zaključke, a 5 članova predsjedništva protiv sljedećih zaključaka. Predsjedništvo utvrđuje da su pojedini članovi predsjedništva svojim javnim istupima o stranačkim pitanjima, a mimo rasprave o tome na sjednici predsjedništva, postupili suprotno statutu, suprotno načelima djelovanja usvojenim na glavnom odboru. I drugo, pozivamo još jednom članove predsjedništva i drugih središnjih tijela SDP-a, kao i dužnosnike SDP-a na lokalnim razinama, da se o stranačkim pitanjima razgovara otvoreno i argumentirano, ali isključivo u stranci. Ni kopiju, ni sken, ništa nije uručeno na meni osobno. Ali znate, na predsjedništvu rečimo da se pročita pismo, ali na kraju postoji zakon o zaštiti osobnih podataka, da znate sami, dakle toga poštite vi i mi. Dakle, pismo da je rasudio na meni, da bi ga uzeo pročitao, kao što je pismo 8 gradonačelnika bilo vrlo jasno. Molim vas, vi koji pišete peticiju, nemojte raditi pritisak na nas. To je napisalo 8 gradonačelnika. Imenom i prezimenom, javno i poslala je nama na naš mail. O tom pismu ja mogu raspravljati. Pismo koje nisam dobio, ne mogu raspravljati. Ne postoji, je li danas urudžbirano, negdje je urudžbirano u 15 sati i 50 minuta i vidjet ćemo kad nam dođe na stol.